Nakon jutarnjih obaveza svratili smo do mog rodnog kraja. Htjeli smo ispratiti mog mlađeg brata koji se nakon kratkog odmora vraćao svojim obavezama. Dokad se ostali jednom s kraja zašao sa svadbi? Pravca, utišao pravca dalje. E, Pravca nije nikak mata nekog učiniti. Pa to se znači... i sve će mu teže I biti. ti kad već da nina neki dan i ona već je pravca otežaviti. Dođem, jesam fotogeničan, sve hoće da me snimi. Hoće svi da zarade na mene moje punice. Šuti, sami zarađuju. Pa ja hoćeš gorko. Samo kola. Opa. Evo ti ovo. 1, 2. Ovo su svati? To sam Ja. onda znam šta stoji. Mama nije mogla sakriti tugu ni suze, teško joj pada svaki njegov odlazak. Zatvori ovo sebi. 42. Ljubi ga daddy. Pijemo sretno. Nekoliko dana kasnije prošetala sam do Djevera i Jetrve da zabilježim par kadrova kuće koju gradi njihov sin, naš Emil, kako ja to volim reći. Ovaj put sam na gradilištu, osim Armina i najvrijednijeg Emilovog brata Majda, zatekla i Emilovu nanu i djeda sa majčine strane, kao i Djeverovog prijatelja. Prije su tu bili i drugi prijatelji, ali su morali otići zbog svojih obaveza, među njima i naš dragi dobri prijatelj Nusret, živinički sanitetlija, poznat po svojoj dobroti i uvijek spreman da pomogne kada god zatreba. Glavni radovi na kući nisu mogli proći bez Emilovog djeda Mustafe, kojeg svi znaju kao Musto. Oni koji ga poznaju složit će se da vrijedi za jednog od najboljih majstora. Bez njega se malo šta na gradilištu može zamisliti. Dok su momci vrijedno radili, ja sam imala ugodno ćaskanje sa mojom Jetrvom i njenom mamom, mojom Prijom, kako mi to kažemo za one veze koje nisu krvne, ali su velike i povezane. Privarim nešto, zatloči se. Hej, to sam ti Minesa pričala. Ma ja zatloči. Na- Prije Iša je uvijek bila veliki ljubitelj cvijeća i peradi. Sjećam se kad sam se tek udala za Armina, koliko sam voljela otići kod njih u Čubrić, Mirnesino rodno mjesto koje nam je tu blizu. Bilo je to posebno vrijeme. Ona je uvijek imala toplu riječ i dvorište puno života. Dok dron leti preko našeg naselja, sjetila sam se da je Mirnesina tetka, a ujedno i Išina sestra, sada prva komšinica i strina mojoj sestri Đermini, tamo gdje je započela novi život sa svojim suprugom Muamerom.
napravit ćeš i ti ova malo. Reko, čudo mi. Naš vrijedni Majić završava posljednje radove oko čišćenja, taman prije nego što svi zajedno sjednemo da pijemo kafu koju je pripremila moja jetrva Mirnesa. Ta kratka pauza uz kafu nam uvijek dobro dođe. Nakon kafe kod kuće me čekalo čišćenje šporeta. Osvanuo je i novi dan, pun obaveza od kojih nisam sve stigla ni zabilježiti.
Mala biljičica naziva Pijetlova krijesta je poklon od Arminove strine Have. Samo ovaj ageratum je uspio od cijeli vrećice koju sam posijala. Sačuvat ću sjeme za narednu godinu i nadati se da će ga biti više. Ne mogu vam opisati koliko sam bila sretna zbog ovih šparoga u mom vrtu. Oduvijek su mi bile zanimljive, posebno kad bi ih na vrtlarskim i kuharskim Facebook grupama dijelila jedna divna žena Amela, od koje sam kao početnica u povrtlarstvu naučila zaista mnogo. Moj uzgojeni alizum miriše predivno, a posebno me raduje što su žene kojima sam poklonila sarnice bile oduševljene. A kohija, čempres, toliko sam sretna što ih imamo i ove godine u vrtu, zahvaljujući našem komšiji Ređi, velikom ljubitelju cvijeća, koji nam je prošle godine poklonio nekoliko sarnica. Ove godine sam ih sama razmnožila sjemenom. Uvijek me podsjete na Senidu, suprugu Arminovog Amidžića, jer sam prve sarnice davno dobila upravo od nje i njene mame, dok smo još živjeli kod svekra, a sada će nas uvijek podsjećati i na naše komšiju. A ja zna se ovdje ko je najvredniji, jel da Sajo? Zna se ko je najvredniji. Nakon kratke šetnje po vrtu i sitnih obaveza, opet sam svratila do Djevera i Jetrve na još jednu kafu i lijepo druženje uz ovog malog slatkog gospodina. Kako režeš drva? Hajde da vidim. Ne. Šta nećeš? Zašto? Hajde pokaži, ona ne zna. Hajde da vidi. Kako? Hajde uzmi reži. Tako. Hajde ovu ćemo, evo ovu. Može. Hajde sad. Hajde. Ajde da vidimo Hajde, kako. ti reži. Ajde, kako? Ma bravo. Ma bravo.
hvala vam što ste opet bili sa mnom u ovim običnim, ali meni uvijek posebnim danima.